predsjednik SDP-a uzimao je naknadu za odvojeni život dok je sa suprugom živio u Zagrebu. Je li to isti slučaj kao slučaj Frki Petešića? Uopće nije isti slučaj, ali će morati on objasniti svojim ljudima i biračima zašto je to radio, jer uvijek treba raditi razliku između ljudskih slabosti, nespretnosti i čiste grube pohlepe. Je li to grabeža? Dakle, ovo nije pohlepa, to je, pitajte Grbina u ostalom što ima za to reći. Ako je to po zakonu, to treba promijeniti. Ono, s Frkom nije po zakonu, čovjek je krivotvorio prebivalište. Pod kaznenom i materijalnom odgovornošću je promijenio prebivalište u lažno prebivalište. To je jako ozbiljna stvar. A što se tiče ove dvojice, razgovarajte s njima. Gospodin Grbin je rekao da ni sam nekad ne zna gdje živi, a pretendira da jednog dana možda bude i predsjednik vlade. Je li to onda moguće da neko pokaže ni sam ne zna gdje živim, a pretendira... Ja nisam njegov odvjetnik, niti njegov vražiji, niti božji odvjetnik. Dakle, rekao sam vam, očito se radi o propustu. Te propise treba urediti na način da budu jasni. Ali ne može netko ko je Zagrebčanin glumiti da nije. Prijavljivati se kod babe i lažno ispunjavati prijavu od prebivališta. Predsjednik uprave INE je radi toga bio proganjan kaznom. Zato kad se prijavio u Pušći Bistre, doslovno Pušća Bistra, radi prireza. Treba li ukinuti naknade za odvojeni život? Ne, tamo gdje ima osnovu. Ne. Naprosto ako netko stvarno živi u Splitu i oko me obitelj u Splitu, sad se mogu sjetiti troje ljudi s kojima sam radio, i ko putuje u Zagreb svaki tjedan, ako postoji ta naknada. Dakle, s tim treba biti razuman, umjeren. Recimo, naknade vi biste pali u, ne biste pali u nesvijest, ali biste se uvijek iznenadili kakve sve naknade i dodaci postoje u Europskom parlamentu. To je čudo. Kod nas je to sve skupa puno skromnije. Ne samo plaća, nego i ti dobici, primici i dodaci. Ali ljudi su na to osjetljivi. Građani su osjetljivi na te stvari. Dakle, nemojmo uspoređivati grabež sistemsku grabež. Dakle, ja kad budem izlazio iz svog stana, recimo za pola godine, ako budem, možda ne budem nikada, vjerojatno će to biti zato što sam se osjetio ugrožen od ogromnog volumena knjiga koji me pritišće u stanu i u strahu da me te knjige ne pojedu. Ja sam pobjegao iz stana, jer ne mogu dobiti lager za knjige kao Frka Petešić. To su fenomenalne stvari. 450.000 kuna za obnovu nekakve rupe. 450.000 kuna. Znate koliko je kvadratni metar termofasade? Pa obučite obiteljsku kuću za 150.000 kuna u fasadu. Kojih 450.000 kuna? Kojih 250.000 za tendu na Hvaru? Kakve su to priče? Dobro, ali... I on se sviđa taj ton. Eto, imat ćete ga još. Ali puno ste grublje nekako prema Frki Petešiću nego prema Grbinu, mislim... Zato što se radi o grabežu. Organiziranom grabežu. Ne, to je naprosto nešto što je po propisu i što je ljudska trapavo, slabost i imat će političku štetu od toga. 100%. Nažalost, ili na sreću, imat će 100%. Ovdje se ne događa ništa. Dakle, samo oholost i bezobrazluk. Šta mi možeš, ne možeš mi ništa, to je ništa. To je grabež. Dobro, ali kažete da je Frka Zagrebčani, ali ko čemu je on više Zagrebčanin od Grbina koji 20 godina živi u Zagrebu, a Frka u posljednje 30 godina u Zagrebu provio 2 godine? Ajde ponovite to pitanje. Dakle, Frka, ne znam po čemu on Zagrebčanin. Gdje je Frka rođen? U Francuskoj. Okej, radio je isključivo za hrvatsku državu cijeli život. Dakle, nije primio nijednu plaću. Provio u Zagrebu. Dakle, došao je u Zagreb iz Pariza. Kao masu mojih kolega koji su bili u emigraciji. Od roditelja emigranata, odnosno iseljenika. Svi do jednog su bili nakon toga što su došli iz Buenos Airesa, vražje matere, prijavljeni u Zagrebu. Ali svi do jednoga, osim Frke. Štir. Evo, radio sam sa Štirom, bio sam u šefu. Dakle, sad sam se sjetio njega. Čovjek je došao iz Buenos Airesa preko Washingtona u Zagreb. Dakle, nikome nije palo na pamet da se prijavi kod dida i babe, gdje nikad nije živio, a posebno da prebivalište koje je prvo prijavio u Zagrebu, da bi si ga onda štelao i štimao na Dugi otok, samo da bi dobio stan. Uočavate li razliku? Ogromna je, veća od ove vojarne. Ali Grbin je, živio u Puli, imao je tamo odvjetnički ured. Bio je zastupnik te izborne jedinice i dan danas je. I u jednom trenutku je trebao reći, sad bi bilo vrijeme, sad sam se oženio, da to prekinem. I to je njegova greška. To je njegova greška. Dakle, on je nastavio jedno stanje koje je bilo potpuno legalno i potpuno prirodno, jer je on Puljanin, Polonez, Puljanin hrvatski. Dakle, on tamo ima odvjetnički ured. On ima kuću na stoji. Ili treba on taj novac možda vratiti, s obzirom na to da je ipak to moralo? Mislim da da.
Ja bi ga vratio. Ja bi ga vratio. Kogod se našao u toj situaciji. Ali nisu sve situacije iste. Dakle, ajmo dalje. Ajde, mislim, ova tema mi se stvari uopće ne priča. Kupila, samo malo, dakle, razlikujte grabež. Sistemski, dakle, namješten grabež. Gdje se jednom čovjeku ili grupi ljudi sistemski pogoduje. Uz suglasnost prešutno, odnosno izričito predsjednika vlade, koji ih štiti po svaku cijenu. I ovdje gdje se radi o traljavosti, sitnim ljudskim slabostima, koji će ih politički koštati. E, nisam ja taj koji će ocijeniti koliko će ih to politički koštati. To se nije trebalo dogoditi. Ali to nije isto. To su različite stvari. Jako su različite.